Drage tragačice, dragi tragači, dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Za današnji rad treba će ti tvoj udžbenik Trag u priči, prvi dio, pa te molim da ga pripremiš. Također, pripremi pribor za pisanje i pisanku iz hrvatskoga jezika. Kada god u video lekciji budeš trebao ili trebala nešto zapisati, zaustavi video lekciju dok to radiš, a nakon toga je ponovno pokreni. Sada otvori svoj udžbenik na 40. stranici. Naslov današnje video lekcije je Učiti i naučiti. Odmah ćemo riješiti prvi zadatak. Popunit ćemo ovu tablicu o onome što si do sad naučio ili naučila. U prvi stupac stavi kvačicu ako si to već naučio ili naučila, a u drugi stupac ako to još moraš učiti. Ja ću ti čitati red po red. Znam sva tiskana slova. Ako znaš sva tiskana slova, kvačicu stavi u prvi stupac, a ako ih još moraš učiti, u drugi. Znam čitati. Znam pisati brojeve do 20. Znam zbrajati i oduzimati do 20. Znam pisati rečenice. Znam uljudno razgovarati. Znam crtati i slikati. Znam pjevati. Znam kako pronaći podatke u knjigama ili na internetu. Prepoznajem važnost očuvanja prirode, svoga parka, šume itd. Kroz prošli zadatak smo se mogli prisjetiti da riječi učiti i naučiti ne znače isto. Ponekad možemo nešto dugo vremena učiti, no to i dalje ne znači da smo to naučili. U drugom zadatku sastavi popis znanja koja želiš steći u školi, a onda govori o tome. U tome ti mogu pomoći ova pitanja. Želim znati zašto. Želim znati kako. Želim znati koliko. Ta pitanja nadopuni onime što tebe zanima. Riješimo sada treći zadatak. Čitaj riječi, poveži riječ i fotografiju, kao što je to napravljeno ovdje za riječ učenje. Mi ćemo krenuti od početka, od prve riječi. Prva riječ je učiteljica. Spoji tu riječ s odgovarajućom fotografijom. Druga riječ je učitelj. Spoji tu riječ s fotografijom na kojoj se nalazi učitelj. Treća riječ je učiti. Spoji tu riječ s odgovarajućom fotografijom. Četvrta riječ je učenica. Spoji tu riječ s fotografijom učenice. I posljednja riječ je učionica. Spoji tu riječ s odgovarajućom fotografijom. Kojim glasom počinju sve riječi iz prethodnog zadatka? Učiteljica,
učitelj, učiti, učenica, učenje, učionica. Sve te riječi počinju glasom u. Mi ćemo danas naučiti kako pisati veliko i malo pisano slovo u. U sljedeća dva videa možeš vidjeti kako pravilno pišemo ta dva slova. Pogledaj ih i uoči sličnosti i razlike između slova. Također, pripazi na smjer pisanja slova i poteza. U tome ti mogu pomoći i ove strelice u udžbeniku, koje također pokazuju smjer pisanja slova i poteza. Sada i ti ispiši jedan red velikog i jedan red malog slova u svom udžbeniku. Zatim spoji slovo u sa slovom o i slovo o sa slovom u, pa ispiši po jedan red na taj način. Piši strpljivo, uredno i polako, od crte do crte. U posljednjem zadatku današnje video lekcije malo ćemo se poigrati s riječju učiti. Toj riječi ćemo dodati nove dijelove. Na, pro, pod, po. I dobit ćemo sasvim nove riječi. Ako prije riječi učiti napišemo na, koju novu riječ ćemo dobiti? Na učiti, naučiti. Ako prije riječi učiti napišemo pro, koju novu riječ ćemo dobiti? Proučiti, proučiti. Napišemo li prije riječi učiti riječ pod, dobit ćemo također jednu novu riječ. Koju to? Podučiti, podučiti. I na kraju, ako prije riječi učiti napišemo riječ po, koju novu riječ ćemo dobiti? Poučiti, poučiti. Sada smisli rečenice u koje ćeš uklopiti ove riječi. Za svaku riječ smisli jednu rečenicu. Zapiši ih u svoj udžbenik. Došli smo do kraja današnje video lekcije. Do idućeg puta te puno pozdravljam!